Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli na naš jedan devotsko ističenje tutorial. Evo danas ću vam pokazati kako na vašoj web stranici dobiti to da su vam na stranici prikazani vaši postovi. Kao što vidite na mojoj web stranici Hacking, tu su prikazani svi moji postovi o hakiranju. Da bi dobili to, znači evo ja ću vam sad pokazati kako što trebate raditi. Prvo što trebate imati, morate imati vaše te postove poslagane po nekim kategorijama. Kao što vidite, evo ja imam, piše znači posted in hacking, znači to je moja jedna kategorija koja je hacking. Evo na teh imam znači vidite, znači posted in mobile phones i tech. Znači ja kad odem i na mobile phones, meni će taj video biti zato što tamo koristim i mobile phones. Evo vidite, znači kako dobiti to, kako baciti, evo sada ću vam pokazati. Idemo na naš dashboard, na postove. Evo imamo samo jedan post, ja ću dodati još drugi post. Treći post. Evo stićemo adnju. Treći post. Evo sad kad imamo 3 posta, moramo otići na naše kategorije. Evo kao što vidite, ja već tu imam jednu kategoriju auta koju sam napravio u prethodnom video zapisu i imamo kategoriju kao nekategorizirano. Mi ćemo sada napraviti još jednu kategoriju. Evo stavit ćemo vozila, add new i evo dodat ćemo još jednu kategoriju ostalo, add new. Evo znači kao što vidite imamo sad te 3 kategorije, idemo na naše postove. Evo vidimo upitnik zato što ne podržava te znakove č i tako to. Pa pogledajte moj video zapis u kojem vam je to objašnjeno. Sad kad otvorimo post vidimo da je on nekategoriziran, evo mi ćemo ga kategorizirati. Ja ću treći post staviti pod vozila i pod auto. Update. Evo ponovno na sve postove. Evo moj drugi post ću staviti pod kategoriju ostalo. I moj prvi post je već u kategoriji auta. Evo kao što dobro sam rekao. Sad znači da bi te postove dobili na našim web stranicama, idemo na naš menu. Evo uredit ćemo ovaj naš menu ovdje. Ovo ćemo sve, znači ćemo market, remove. Evo znači tu su naše kategorije, mi ćemo dodati te kategorije u menu. Evo kao što vidite, to je sad dodano u menu. Evo idemo na save. Evo kada odemo na našu web stranicu, vidjet ćemo kako je to sad izvedeno. Evo kao što vidimo idemo na auta. Evo tu nam je izbacio znači treći post i prvi post jer su oni pod autima. Isto tako možemo ići znači na vozila. Evo vidimo treći post je na vozilima i ostalo drugi post. Evo znači kad mi malo uredimo taj drugi post, otvorit ćemo ga. Evo malo ćemo ga urediti. Dodat ćemo neku fotografiju. I malo ćemo tekst dodati. Update. Evo je post. Evo vidimo taj post sad izgleda drugačije. On nam se nalazio u ostalo. Evo drugi post, sad vidite kako je već dodano slika, znači ne izgleda onako jednostavno jedno. Evo vidite kakva se stranica može napraviti s WordPressom. Znači jako je jednostavno. Sad ako želite imati jednu web stranicu znači s ovim postovima i to sve, bitno je da prvo pratite moje sve video zapise u kojima sam objašnjene neke osnove. Naravno ja vam neću pokazati kako napraviti ovu istu web stranicu jer nema smisla, ali pokazat ću vam kako napraviti te neke osnove pa vi sami sebi kombinirajte. Evo hvala što ste gledali ovaj tutorial, doviđenja.